očitan Ivan Grlić-Žuranić koja je by the way napisala ovu priču koju ćete sad čuti. A naše vjerne, predivne, male glumice i glumci zajedno sa svojom voditeljicom Blaženkom Mavić pod nazivom GKS Skejčeri će vam danas prikazati jednu super dramsku priču koja se zove Šuma Striborova. Uživajte! U davno vrijeme, u malenome planinskome selu, živjeli su majka i sin. Kako je sin rastao, nikako ga dovede kući snagu. Majka je već pomalo bila tužna, jer je željela gledati unučiće kako skaču oko ognjišta. Negdje pred zimu uputio se sin po drva za ogrjev. Put ga je nanio u veliku gustu šumu koju su zvali Striborovom. Po čarobnjaku koji je, kako se govorilo, vladao njome. Oni koji znaju, govorili su i vjerovali da će i šume i čarovija nestati onoga trena kada se pojavi netko kome je draža njegova muka nego svo bogatstvo svijeta. Prije nego što će prionit u poslu, sin sjedne na jedan stari panj kako bi se malo odmorio od dugog hoda. Ispod tog panja sklupčala se opaka guja. Čarolija koja ju je pratila, govorila je da će se pretvoriti u lijepu djevojku onoga trena kada se netko odluči uzeti je za ženu. Obavije se lukava guja oko mladićevih nogu, a on ju spazi i baš se iznenadi. Gle, kakva čudna zmica, tako si lijepa da bi te kući ponio. Gle, ovog naivčine, on će me osloboditi ove zmijske koje. Što kažeš? Lijepa sam, zar ne? Odmah me vodi doma i vjenčaj se sa mnom. Nisam si mislio baš u šumi naći djevku, ali dobro, kad si tako lijepa, nek ti bude. Pođimo. Iako se guja pretvorila u lijepu djevojku, zbog zle čudi koja se u njoj krila, ostade joj zmijski jezik. Mladić odvede guju djevojku u svoj dom i predstavi je majici. Majko, našla sam si djevojku u šumi, bit će ti odlična snaha. Pogledaj samo kako je lijepa. O, pinko moj, ja u šumi. Mudroj se starici nikako nije svidjela buduća snaha. Hoda oko nje i sumničavo ju gleda. Lijepo si mladu izabrao. Ipak, čudna mi je da nije guja. Ma kako su to gluposti? Što je to uopće guja? Uvidjela brzo snaha guja da je starica otkrila njezinu tajnu, pa je se odluči riješiti. Ajde, stara, požuri, donesi hrane, još sam gladna. Da, stara, požuri, kako si samo spora. Stara, slušaj, želim da mi doneseš snijega s vrha one litice. Moram se umiti. Al to je višoko, nema uopće puta do tamo. Pa uzmi onu bijelu kozu, neka te vodi. Jadna je starica krenula put planinskog vrha. Studen joj se pod kožu zavukla. Bila je na izmaku snage i htjede se pomoliti Bogu za pomoć. Ali u zadnji se tren predomisli. Bilo joj je žao priznati kakav joj je sin postao. Sva promrzla, donijela je snahi snijeg s planine. Oho, uspjela si. Dobro. A sada idi na zamrznuto jezero. U sredini je rupa. Uhvati mi ribu za ručak. Ali poput da će led i propašću u jezero. Pa što onda? Barem bude riba sretna. Imaće društvo. Kako se sin i dalje držao snahe, krene baka kud jezera. Stigavši do jezera, uvidje da će prvim korakom po tankome ledu zauvijek ostati u hladnoj vodi. No, Bog je primijetio njezinu muku i ispred nje ispadne riba. Evo ribe, Bog mi je pomagao.
Gledaj staru, opet je uspjela. Moramo smisliti nešto opasnije. Sljedećeg je jutra baka primijetila razderotinu na sinovoj košulji i krenula ju je zašiti. No odmah se pojavi snaha i krene na baku. Ostavi to, slijepice stara! Nije to tvoj posao. Bože, pomoži mi. Ostala je baka sjediti s iglom i koncem u ruci. Odjednom začuje umiljati glas. Bako, hoćete li kupiti luči? Nemam novaca, ali ako hoćeš, mogu ti pokrpati taj rukav. Mogli bi to? Naravno, sjedi. Evo, izvoli. Hvala vam, jako ste dobri. Evo vam svežen luči. Hvala tebi. Nema na čemu, sretno! Odlazi baka u kuhinju, ali zla snaha i dalje joj ne da mira. Idem u goste kumi, ugrij mi vodu, brzo se vratim. Ljuta snaha ne može vjerovati kako se ne može riješiti bake, pa otiđe kumi po pomoć. Dugo te nije bilo. Sjedi, jesi gladna? Uvijek. Znala sam, drždrivica jedna. Uvijek mi sve pojede. Ali još si mrzavoljna. Što je bilo? Ma ništa me ne pitaj. Ona stara mi ne da mira. Još uvijek. Ja sam mislila da si to već davno riješila. Trudim se, ali uvijek se nekako izvučem. Mislim da je najbolje da ju tjeraš iz kuće. Misliš? Da, s tim bi sve probleme riješila. Ali kako? Ženo, ženice, dođi! Uf, dosadnjaković, moram ići. Sretno, ako trebaš kakvu pomoć, dođi. Hoću. Dok snaha s kumom planira novu pakos, baka ulazi u kuhinju i stavlja trješće kako bi se ugrijala. Čim se plamen proširio, iz njega počinju iskakati domaći. Pa zaigra kolo, po oglišu, po pepelu, po kolicu, na stolicu, na klupu. Igraj, igraj, brzo, brže, ciču, vrište, guraju se i krevelje. Vatra na oglišu glansa i sjaji, kucka i grije, a baka gleda i gleda. Čini se baki da se pomladila, nasmije se kao grlica, poskoči kao curica. Hvata se u kolo s domaćima, ali ipak joj je ostalo još tuge u srcu, pa kolo stane. Ko ste vi? Ja sam Alekiti Linč, a ovo su moje sestrice. Krasne ste. A što volite raditi? Ja jako volim vikati. Slušaj! Ja jako volim pokazivati svoju snagu. Ja jako volim plesati. Stvarno ste krasne. Možda mi vi možete pomoći. A kako? Pjela bih da svim ideš na smjeri. Možda se onda i moj sin opameti. Što se dogodilo? Sin je doveo kuću snahu. Nisi sretna zbog toga? Da to barem je snaha. To je zapravo guja. Guja? Kako znaš? Ma starce to znaju. A kako znaju? Pa vidiš da je baka mudra i zna prepoznati zlo. Ali ona je tako lijepa. Lijepa je. I zato je prevarila mog sina. Zapravo je zlo! Bez brige, mi smo tu. Pomoći ćemo. Ali kako? Postavit ćemo sraća jaja pod kokoš. Kada se sračići izlegnu, pogledna će guja spasiti svoj jezik. To je odlična ideja. Da, odlična ideja. Ali gdje ćeš naći sraća jaja? Poznajem okusu, Danicu može, ona sigurno zna gdje ih ima. Nije li to opasno? Bez brige, poslat ću svoje divne hrabrije sestrice.
Dora i Lana, otiđite do Mokoš i recite da vas ja šaljem. U redu, bez brige. Sretno, cure, brzo se vratite. I tako se domaći upute kod slavne vladarice močvare Mokoš. A Mokoš uživa u svom plesu i čarolijama. Okoš, bokoš, neka bude kokoš. Ima li koga? Kome treba? Mi smo domaći. Ko? Tika čula za vas. U osnovom imam posla. Tiksala, miksala, zipsala, zup! Mi smo domaći iz šume Sliborove. Šalje nas Melik Tintilinić. Trebamo tvoju pomoć. Iz šume Sliborove dolazite. Učite da vas bolje vidim. A tko se zapravo vi? Mali kućni duhovi. Jako smo veseli. Došli smo pomoći jednoj starici. A što joj je? Ima snagu guju koja je čini zlo. Nebe nam svraća jaja. A što ćete s njima? Odmetnut ćemo ih pod kokoš. Da, i? Kad ih vidi, guja će isplaziti sve jezi. A zašto ste došli k meni? Mislili smo da ih ti imaš. Imam, ali jako ih je malo i jako su bijedni. Znamo. Treba ćete ih platiti. Ali mi nemamo novaca. Onda želim jednu uslugu. Kakvu? Želim da me upoznate sa Sliborom. Nema problema. Reći ćemo Maliku Tintiliniću da te odvede k njemu. Dogovoreno. Evo vam jaja. Sretno. Hvala. Nakon uspješnog susreta s Mokoš, domaći se vraćaju svom vođi. Daju jaja i stavljaju ih pod kokoš. Vratili ste se, jeste donijeli svraća jaja? Evo ih. Bravo, odličan posao. Mokoš nam ih je dala, ali traži jednu uslugu. A kakvu? Želi upoznati Sribora. Bez brige, odličan Sribor prvom prilikom. Domaći dođite ovo. Što trebamo učiniti? Trebamo staviti jaja pod kokoš. Ja ću staviti jaja. Ja ću i pomoći. Ja ću paziti da netko ne dođe. Zapovjedila snaha baki da dobro pazi na kokoš, pa kad se izlegnu pilići, neka joj javi. Došlo vrijeme, izlegli se svračići. Javi baka snahi da su pilići izašli. Dođi, snaho, izlegli su se pilići. Konačno! Idem po kumu, neka bude ljubomorna. Kumo, kumice, dođi! O, nadam se da će uspjeti. Neka svi vide pravu istinu. Psss! Ajme, kumo! Pa ti si guja! Bježim ja odavde! Sad ti, sinko, vidio koga u kući hraniš. Odvedi je na pravu šumu. Otkud tebi sratići u ovo doba vješice stara? Bježi iz kuće! E sad je starica vidjela da pomoći nema. Zacvili kao ljuta godina i zamoli sina da je ne tjera iz kuće dok je dan, da ne vidi selo kakvog je sina odhranila. Sin pristane da baka ostane do večeri. Kad je došla večer, uze baka u torbu nešto kruha i nešto onih luči što ih je dalo ubogo djeliće. Bako, što se dogodilo? Moj sin koji vidio gunjeli, ali mene je otjerao iz kuće. Što se... Ne brini, nismo tu. Ne brini, nismo tu, pomoći ćemo. Ali kako ovaj put? Idemo našem vođi. A tko je vaš vođa? Stribor! Čekaj malo, obećali smo Mokoš da ćemo odnositi Striboru. Idemo po njih.
dovedoše domaći baku pred Stribora. Stribor pak biješe šumski starješina. Sjedio je nasred šume u drvu tako velikom da je u njem bilo 7 zlatnih dvorova i 8 selo srebrnom ogradicom ograđeno. Pred najljepšim dvorom sjedi upravo on. Gospodaru Stribore, ko to smeta? Oprostite, gospodaru, ali s nama je starica koja treba tvoju pomoć i mogu gospodarica močvara koja bi te htjela upoznati. Priđite bliže! Dobro, dosta. O, veliki Stribore, toliko sam puno čula o tebi. Da? A što to? Sve najljepše. Pomažeš ljudima i ostalim živim bićima u nevolji. To je točno. Sigurno i ti trebaš pomoć. Pa, malu sitnicu. Koju? Moja močvara se isušuje i ja neću imati gdje živjeti. Bez brige. Povećat ću tvoju močvaru i stvoriti još 2. Oh, hvala ti, gospodaru. A ti, starice, što ti želiš? Pomozi mi. Snaha Guja mi je mnogo zla učinila i zajedno s mojim sinom me potjerala iz kuće. Ne boj se, ostavi snahu, neka živi u zlobi, a tebi ću lako pomoći. Gledaj ono selo. Pa to je moje rodno selo. Prođi kroz ogradu, pljesni rukama i odmah ćeš se pomladiti. A što će biti s mojim sinom? Kako je to glupo pitanje? On će ostati ovdje, a ti ćeš se vratiti u svoju mladost. Hvala ti, dobri gospodar. Na svemu dobro što mi ga daje. Ali meni je draža moja nesreća nego da moram zaboraviti svoga sina. Radije ćeš ostati nesretna. Kad je baka ovo izrekla, zamišlja se cijela šuma. Rastvori se zemlja, propadne u zemlju selo. Nestane Stribor i domaći, cikne snaga i pretvori se u guju i pobjegne. A majka i sin nađoše se nasred šume sami, jedno uz drugo. Oprosti mi, majčice, oprosti mi, Bože. Majčina mi to ponovi i uši ću ti šupat. Strašno sam pogrešio. Važno je da ti shvatio, ali postoji jedna lijepa djevojka. Biće ti odlična žena, ženična. Čula sam toliko dobro o tebi. Joj, jako me sram. Prošlost ćemo zaboraviti. Imaš pravo. Hoćeš li se udati za mene? Hoću. Sretno, mladenci! I tako su se mladić i ono ubogo djevojče vjenčali i još sad sretno žive zajedno, a mali Cintilinić i u zimske večeri rado dolazi na ognjište. Thank you.
se da ste uživali.